Jel ti lijepo u kuhinji, Zara? Koja je bolja, ova ili ona doma? Ova. Zašto? Zato je to više prostora. A, i meni se to sviđa. Ja sam Ema Baniček, imam 29 godina i po struci sam učiteljica razredne nastave. Zara, znaš kaj mi treba? Treba mi jedna ovakva zdjelica, molim te, ako može. Tamo iza, ili vidiš? Da. Ema ovakva. Ne, ova srebrna, vidiš? Koja srebrna. Ova? Srebrna, Zara. Ova koja? Metal. Metalna mala, pored ružmarina. Ova tu? Da. Nikada se nisam bavila učiteljskom profesijom. Po završetku fakulteta sam odmah bila zaposlena u avioindustriji kao stjuardesa na Bliskom istoku kao i većina ljudi koja se odluči za taj posao. Ne mogu vam točno nabrojati koliko sam zemalja posjetila jer nikada nisam sastavila popis, ali sam boravila najviše u Europi i zemlje jugoistočne Azije. Evo. Hvala ti. Pravim jela od mesa povremeno za svoje doma, ali sam prestala jesti meso prije skoro 3 godine sada. Iako mi roštilj još uvijek nekad zamiriše, ali nekako mi je lakše pojesti ribu nego meso. A ribu i blitvu stvarno, kao i ti, volim jako, jel da? Kuhanje je moj najveći hobi. On me diže iz kreveta prije kave. Kuhinja je moje mjesto, to je tamo gdje se osjećam najugodnije i gdje ja odlazim u neki svoj svijet i distrakcije uglavnom ne postoje.